jasno te situacije? Pa što se tiče nepovjerenika, mislite vjerojatno visokog predstavnika gospodina ministra Šmita, ali nije ni čudo da ga vi zovete povjerenikom. Milanović ga je nazivao Šolcom, Švarcom i svakakvim drugim groznim uvredama proteklih tjedana i mjeseci. Dakle, jedini zadnja institucija koja je mogla nešto učiniti u političkom smislu na korist hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini, od njega trpjela silne urede, ponovit ću malo više ovako koji ništa ne zna, koji se bavio u poljoprivredom, ne znam, svinjogojstvom ili što već sve izgovarao njemu na račun. Naravno da ljudi koji to čuju nisu ovako sada već uguglali i navikli kao što je hrvatska politika, hrvatski mediji ili brojni ljudi u Hrvatskoj. Ljudi koji to ne čuju često su konsternirani, zapanjeni, zgroženi, zgranuti i duboko uvrijeđeni i povrijeđeni. Dakle, to je ono što pouzdano znam, jer sam sa čovjekom bio niz puta u kontaktu i ljudima koji to čuju na svoj račun, ne mogu se načuditi da na toj razini politike neko koristi takvu vrstu retorike i uvreda. Dakle, to je vrlo važno, to ne prate ljudi to toliko detaljno, ani vi, ali nismo svi već navikli na te uvrede, kao što, odnosno nisu svi kao što smo mi neki drugi u Hrvatskoj, ali ja se slažem da to nije normalno, to je loše, to je primitivno, to je divnija. Najgore od svega je što dio medija nastoji to staviti u istu ravnu, da smo svi isti, da je to nekako prepucavanje. To je najgore od svega, taj pristup onda to tek legitimira i to postaje normalno. Jel? Ali na trenutak ću to staviti sa strane.